Dakle, ono što ćemo mi zaključkom zatražiti od resornog ministra, a to je ministar Beroš, da revidira popis droga koje donosi. I jer taj popis, u tom popisu droga koji su na snazi u Republici Hrvatskoj, direktno je prenesao taj popis 4 jedinstvene konvencije UN-a o drogama. Jedna stvar je zaista u skladu sa odlukom UN-a revidirati hrvatski propis, a druga stvar koju treba napraviti, treba donijeti pravilnik. Jer bez pravilnika o načinu i mjerilima za uzgoj i proizvodnju konoplje u medicinske svrhe, to nije moguće. Dakle, ajdemo konačno jednu stvar odraditi do kraja. Ajdemo konačno jednu stvar biti dosljedni. Dakle, više nema dileme, nema rasprave, mislim da sad već prilike 1000 stručnjaka koji su sa različitih strana svijeta sudjelovali, zaključili su koja je pozicija kanabisa. Dakle, zaključili su što može biti na popisu droga, a što ne. Ajdemo mi stvari dovesti do kraja i ovaj poziv ministru, a i formalno ćemo kroz zaključak to od njega zatražiti da odradi stvar do kraja i da u Hrvatskoj se konačno može i proizvoditi, a i koristiti kanabis za medicinske svrhe.